Ja sam općenito nezadovoljan kako se resorni ministar odnosi prema skijalištu. Mislim da skijališta zaslužuju više, mislim da su skijališta naše viseli, imamo 7 skijališta najviše u federaciji, oni su u povoju, oni su u razvoju, treba im dati svaki vid zuba. I kad su pitanje koncesije, i kad su pitanje regulativa, tu im olakšati stvari, a još ono što je jako važno, i financijski pomoć. Jer svi mi koji živimo ovdje, koji odemo na neke od naših skijališta, vidimo turiste, vidimo gore potrošnju, vidimo gospodarsku aktivnost. Tu gospodarsku aktivnost i tu potrošnju generiraju upravo skijališta, ništa drugo ni ta skijališta. Imamo skijališta od 70. godina i to je nešto na što trebamo sve učiniti da jačamo, da razvijamo. I onda da dođe materijal na vladu, da se nekom skijalištu da 7.000 maraka, a bez uvrede, nekom fast foodu, 4-5 tisuća maraka, svaka čast tom ekspertu koji je to predložio. Svaka čast tom ekspertu. Ja to upravo ovako prokomentiram. Ako su sredstva za skijalište, razumijem, ima je propratni sadržaja koji možda treba dati. Ali ne možete, pazite, to vam je bilo 2/3 dajete tim nekim sadržajima, pored svih programa iz poticaja gospodarstva. Znači, nije ujedini program. Ovo je program za poticaje skijališta i razvoj turizma. I onda tu financiramo svašta nešto. Samo sam zato reagirao, zato nisam podržao tu odluku i očekujem da će ministar prije svega korigirati odluku, a ono što je meni bitnije, da će njegov odnos prema skijališta biti dosta drugačiji. Znači, evo, zadnja sjednica vlade, također smo imali sport skijališta, gdje bez ikakvog razloga, ikakvog povoda htio prekinuti postupak dodjele koncesije na Vlašiću. Ja ne razumijem zašto određene koncesije čekaju. Svi su rokovi prošli i nek se kaže zašto skijalište na Ranči nije dobilo koncesiju. Svi su rokovi zakonski pušli, da ministar to kaže. Zašto ovdje su rokovi na Vlašiću već prolazi? Zašto gore onaj koncesionar nije dobio koncesiju? Tako da ima tu dosta pitanja koje nam dao ministar treba odgovoriti, a nadam se sve, treba više pomoći skijališta. Nije prošla ta odluka danas na vladu, bilo je primjedbi, mislim da će se ona doraditi ili dok sazrije vrijeme za nju, jesu mala sredstva, jer sastoji 20-30 hiljada, to su sredstva minorna da bi se nešto, Bog zna, razvilo, ali evo sufinanciramo i dajemo poticaj onima koji održavaju skijališta da neka sredstva nabave sebi za i pomoć. Nadam se da ćemo do nove godine to ljudima omogućiti i da ćemo zadržati ono programsku aktivnost, da postićemo programom i turističke kapacitete, razvoj njihov, a i razvoj samih skijališta. A što je s koncesijama? Može se to ubrzati? Pa ići će koncesije, mislim da smo dosegli konačno određene pravne procedure i da možemo već u sljedećoj vladi, ja mislim već dobar dio koncesija se nastaviti, koji